Pozdrav Štit. Štit? Ove dokumente osobno mi je predao u ruke Ranko Stojković. Ma nećemo to sve čitati. Pozdrav Štit. Pozdrav Štit. Šta mislite u našem gradu u Bjelovaru, gdje je ova džungla? U dupetu Branka Stojkovića. Takih ima 2 poduzeća napuštenih u Bjelovaru. Mogao bi ih napisati sve redom na papir. Pozdrav Štit. Možete nekada vidjeti uglednu firmu Elektrometal. Vjetar je otpuhao firmu. Ovdje su radili ljudi. Vjetar je otpuhao ljude. Totalno je sve popustilo, gospodarstvo, ekonomija. Ja, Branko Stojković Štit, od toga se ništa ne nazivam. Ja samo pokazujem govan, čarape, čizme, jaja. Tko nije odgovarao. Trava raste. Aj. Vjetar je otpuhao travu. I ja imam pravo. I sva prava. Ja sam Branko Stojković iz Bjelovara. Danas ću govoriti o čovjeku koji je uspio sve oko sebe prevariti i obmaniti. Taj čovjek je Branko Stojković. Osama Bin Laden. Čovjek je samo Slezena. čovjek, on je sve, samo ne konj. Čovjek bi trebao biti Drugi to. Čovjek je nesposoban. Promijenilo su se 4 predsjednika u našoj državi. Franjo Tuđman, Stjepan Mesić. Osama Bin Laden. Evo nalazimo se u 16. stoljeću. Ovdje ima 5 riba u ovom smjeru što sad gledate iz Višnjevca je dolje Afrika.